u Južnobačkom upravnom okrugu apeluje na poslodavce da na gradilištima poštuju pravila bezbednosti na radu. Navode da je donošenjem zakona o inspekcijskom nadzoru urađen pomak u ovoj oblasti. Kod redovnog inspekcijskog nadzora prijavljuje se dolazak kontrole, a kod vanrednog, koji dolazi najčešće po prijavi, inspektori dolaze nenajavljeno. Cilj ovog primjene ovog zakona jeste upravo da svijest poslodavaca ne ide samo u delu represije, nego da se svijest razvija kako bi uz preventivu koju pruža inspekcija rada, da ljudi prijavljuju radnike, da vrše obezbeđenje gradilišta na adekvatan način kako bi zaštitili, pre svega, najvažnije je da zaštite radnika kako to zakon o radu nalaže. Znači, potrebna oprema, potrebni alati sa kojima obavljaju poslove, skele i tako dalje. Građevinska aktivnost je intenzivirana ove godine u Novom Sadu i zbog toga je neophodan dodatni oprez. Jer mi smo svjedoci da u ove godine za prvih 7 mjeseci u Novom Sadu je prijavljen broj radova u inspekciji rada kao za celu prošlu godinu, za prvih 7 mjeseci. Znači, da nam to govori da u Novom Sadu itekako je razvijena građevinska aktivnost, da je Novi Sad kranova i gradilišta, da se u Novom Sadu puno radi i s tog aspekta, znači, mi moramo da vodimo računa kako bi sve to bilo kako treba, da su nam radnici zaštićeni, jer čovjek je u fokusu svega. Čovjek nam je najvažniji. Najvažnije nam je zdravlje i život svakog našeg sugrađanina. U Južnobačkom upravnom okrugu pozivaju poslodavce da prijavljuju svoje radnike. Kod nesretnih slučajeva, ako je zaposleni radio na crno, poslodavac je kriv, bez obzira da li su poštovane procedure bezbednosti na radu.